Hrvatska nije samo zemlja velikih prirodnih ljepota, nego i zemlja čudesa, posebno onih političkih. U kojim je to čudesima riječ, doznaćete ako ostanete s nama idućih 10 minuta. Ako se okrenete oko sebe, vidjet ćete da je većina ljudi nezadovoljna situacijom u Hrvatskoj. No Hrvati ipak od 2000. godine do danas biraju iste političke, nazovi, elite. Dominantno je to HDZ, a ponekad i SDP. Bilanca njihove vladavine od 2011. godine do danas pola je milijuna iseljenih Hrvata. Iseljavanje se nastavlja i počinje ozbiljno ugrožavati nacionalnu sigurnost i biološki opstanak. Hrvatska je pogotovo svim parametrima na samom dnu Europske unije. Od BDP-a po glavi stanovnika, stupnja korupcije, stanja u pravosuđu pa do javne uprave. Za to su krivi HDZ i SDP jer su ovi obnašali vlast u posljednjih 6 izbornih ciklusa. Unatoč trulim plodovima njihovih politika, ove stranke i dalje uživaju najveću potporu birača. Gdje je dakle formula njihove uspješnosti? Zašto HDZ, unatoč svim aferama koje se svakoga mjeseca redaju kao na pokretnoj traci, i dalje uživa visoku potporu kod birača? Za početak treba istaknuti da stvarna potpora i HDZ-u i SDP-u zapravo opada. Na svim izborima ove dvije stranke dobivaju sve manji broj glasova. Objašnjenje je zapravo u tome da sve manji broj ljudi, odnosno birača, izlazi na izbore. Koruptivne afere ljudima gade politiku i potiču ih na apstinenciju. Protestna biračka baza, nezadovoljna stanjem u zemlji, obija njemačke i irske pragove. Upravo to priželjkuju najveće stranke. Manja izlaznost i iseljavanje nezadovoljnih birača jamče to da će lojalne i disciplinirane klijentelističko-partijske mašinerije odraditi posao. U situaciji dok većina birača ne izlazi na izbore, upravljanje državom moguće uz potporu vrlo maloga broja ljudi. S potporom samo 15% ukupnog broja birača moguće je suvereno vladati zemljom i mastiti brkove. Ne glasuju mnogi za HDZ zato što i dalje smatraju da je živ Franjo Tuđman, nego jer znaju, da se pjesnički izrazimo, da se iza njih negdje mirisno peče masna kobasa. Glasuju zato što od stranke imaju direktne ili indirektne koristi, što posebno dovozi do izražaja u manjim sredinama. Oko 2/3 ljudi u Hrvatskoj direktno ovisi o proračunskim transferima. To su zaposlenici javnih i državnih službi, umirovljenici, ali i onaj privatni sektor koji dominantno posluje s državom. Hrvatska je u proteklih nešto više od 10 godina izgubila pola milijuna ljudi, no broj zaposlenih u općinama se udvostručio, a u gradovima narastao za 50%. U državi koja demografski izumire, birokracija se udvostručuje. To je i vrlo jasno kupovanje glasova koje duopolu HDZ-SDP omogućuje ostanak na bitnim upravljačkim funkcijama, bilo da govorimo o državnoj, gdje je uglavnom HDZ na vlasti, ili lokalnim sredinama. Klijentelistički monstrum buja, ljudi zbog nepravde koju ovaj generira bježe iz Hrvatske jer ne vjeruju u promjene na bolje, a projekcije govore da će u našoj državi do 2030. biti čak pola milijuna stranih radnika. Je li to budućnost koju želimo nama i našoj djeci? Nismo li ništa naučili iz primjera zemalja kao što su Francuska, Njemačka ili Švedska? Klijentelistički sustav ljude tjera iz Hrvatske, ali za svoje održavanje plaća i politike takozvanoga srpskog sveta, koje identitetski razaraju Hrvatsku državu. Je li normalno da se novcem poreznih obveznika financiraju knjige kao što je ona pod naslovom Krajina, koja izjednačava Franju Tuđmana i Milana Martića? Je li normalno da agresorska stranka Vojislava Stanimirovića, SDSS, uvijek mora biti dio vlasti? To je bez presedana i primjera u povijesti. Današnji nakaradni sustav može srušiti jedino masovni, naglašava masovni izlazak na izbore i biranje onih koji do sada nisu bili dio vlasti i koji nisu kompromitirani. Svi smo odgovorni. Poslije izbora ne vrijedi više jamrati, plakati i bugariti. Samo povratak suverenističkim politikama Hrvatsku može pozicionirati kao prosperitetnu zemlju koju će poštovati i međunarodni faktori. Globalističke politike i izvršavanje briselskih i inih ukaza i nakaza Hrvatsku su pozicionirale na dno Europske unije. Da bi suverenistička politička opcija došla na vlast i dobila poluge političkog djelovanja, potrebno je ujedinjavanje. Kršćanski je oprostiti, a politički je racionalno ne tražiti čestunstvo u politici, jer ono tamo nikada ne postoji. Pseudomestijanstvo pak u politici donosi samo nove gubitke i nove frustracije. Matematika je egzaktna znanost. Ključ je zajednički izlazak na izbore. Tko opstruira zajedništvo, ne radi u korist hrvatskih nacionalnih interesa, bilo to svjesno ili ne. Živimo u vremenu tranzicije međunarodnog poretka, a to su najopasnija razdoblja povijesti koja obilježavaju i geopolitički sukobi, borba za moć, resurse i interesne sfere.
Globalnu sigurnosnu arhitekturu današnjice obilježava neohladnoratovsko nadmetanje Amerike i Zapada s jedne strane, te Rusije i Kine s druge. Na istoku Europe vodi se krvavi rat. Osim rata u Ukrajini postoji niz neuralgičnih žarišnih točaka od Bliskog istoka i Azijsko-Pacifičke regije, gdje se naravno podudaraju interesi Kine i SAD-a, do područja takozvanog Zapadnog Balkana, koji predstavlja neposredno hrvatsko geopolitičko i sigurnosno okruženje, a i dalje ima goriva za veliki požar. Svi polako primjećuju da je došlo do povratka geopolitike u javni diskurs, ali i do svojevrsne normalizacije ratnog diskursa u Europi. U mnogim državama se raspravlja o povratku vojnog roka, o jačanju vojne industrije, ali i o mogućnosti novih ratova. Rat u Ukrajini pokazuje svu ispraznost demagoških priča o tome da umjesto u borbene zrakoplove i ostalo oružje, novac treba ulagati u vrtiće i škole. Da, vrtićima i školama, no tamo gdje nema sigurnosti, nema ni sigurnih vrtića, ni škola, ni ekonomskog napretka. Sigurnost je temeljna funkcija države, što nikako ne želi shvatiti dio lijevih političkih struktura. Povijesno iskustvo pokazuje da samo jaka hrvatska vojska jamči mir na području jugoistoka Europe. Pokazala je to Oluja, koja je kasnije, uz operaciju u BiH, omogućila uspostavu mira. Ako se sami nismo sposobni braniti, neće to učiniti nitko drugi za nas. Što je u ostalom NATO bez Amerike? Odnosno bez Sjedinjenih Američkih Država, u kojima jačaju izolacionističke snage. Europa nije mogla zaustaviti rat u Hrvatskoj i BiH, a već više od 15 godina ne može i riješiti ni problem Kosova. Svaka kriza, od ekonomske krize, korona krize, migrantske krize ili sada rata na njezinim istočnim granicama, pokazuje da je EU vrlo loš krizni menadžer. Brisel voli raspravljati o ljudskim pravima u Egiptu ili o perspektivama zelene tranzicije i sadnje mačuhica u Somaliji, ali nije sposoban riješiti niti jedan ozbiljniji problem. To je primijetio i Politico, koji je utjecaj EU usporedio s onime od neke humanitarne organizacije. No ne treba nas čuditi ovako stanje u EU. Rodna ideologija, koja je u Hrvatsku inaugurirana takozvanom Istanbulskom konvencijom, koja nije smanjila nasilje nad ženama, ali je uvela rodnu ideologiju u vrtiće, učinila je to da mnogi muškarci više ne znaju jesu li muškarci ili su žene. Danas mogu biti jedno, a sutra drugo. Zamislite, postoje čak i doktorati rodnih studija. Doktor rodnih studija, kako to samo zvuči ozbiljno. Posebno u današnjim okolnostima, kad mnogi ljudi na istoku Europe provode mjesece u hladnim rovovima. Civilizacija u kojoj ima više od 100 rodova, koja promiče dženderističke i takozvane LGBT vrijednosti kao temeljne vrijednosti, a sada vidimo da će Macron takvima proglasiti ideologiju abortizma, takva protuživotna civilizacija mora se nalaziti pred demografskom i identitetskom katastrofom. Sve priče o strateškoj autonomiji EU padaju u vodu dok god se provode ove ideologije. Nema ništa bez prokušanih vrijednosnih orijentira. Ili skratimo priču, gdje nema novih života, nastupa smrt. To ipak nije opcija. Budućnost je u jačanju kulture života, kršćanskih vrijednosti i jednog zdravoga domoljublja. Te bistre vode valja potražiti, jer su to prave europske i prave hrvatske vrijednosti.